Dakle, u ovom trenutku 6 projekata vodno-komunalne infrastrukture vrijednosti oko 3 milijarde kuna su u gradnji i vjerujemo da će u sljedećih nekoliko godina posao na području Zagrebačke županije biti gotov. Što za ovaj projekt znači za područje istoka Zagrebačke županije? Prije svega povećanje mogućnosti priključka na vodoopskrbni sustav sa 60 na 90%, smanjenje gubitaka u sustavu, što će u konačnici sigurno puno značiti i za efikasnost lokalnih vodovoda. Dakle, sve ono dobroga što će nam donijeti temelji se upravo na kanalu koji smo imali priliku posjetiti, odnosno jednoj od stanica na samom kanalu. Tehničke podatke znate. Ono što veseli je činjenica da Hrvatske vode, gospodin Đuroković i njegova ekipa iz dana u dan napreduju u tome da Hrvatsku učinimo zemljom u kojoj će priključenost na vodoopskrbni sustav biti maksimalna, to je naš cilj, s jedne strane, a s druge strane isto tako i na sustav odvodnje.